I još se to smatra umijećem dobre politike. Dakle, ne odgovoriti na pitanje se i danas Hrvatskoj smatra biti vješt političar. A što znači ne odgovoriti na pitanje? Znači lagati. Ali to je problem vlasti. Ne toliko sposobnost i nesposobnost, i to je važno i prevažno. Ali problem lažljive vlasti mi imamo u Hrvatskoj. To je naš najveći problem. Hvala lijepa.